Okay guys, so this is the last day of our workshops. Now to present to the others, we prepared this great exhibition. Domaće volontere, a naposle pozdravio strane volontere koji su došli iz raznih država Europe i Kanade da prisustvuju ovom kampu. Proteklih godina svi smo radili, uglavnom skupa smo radili, ali smo radili na jednim, svako pred sobom je imao jedan papir, jednu podlogu. A ove godine sam zamislio radionicu da smo svi skupa radili na jednoj podlozi, zato su ove slike većeg formata i to daje jednu izuzetnu važnost, zato što smo svi sudjelovali, na izradu svake slike su sudjelovali svi sudionici, i invalidi i... Ja se u svoje osobno ime, evo i u ime Gradske knjižnice, zahvaljujem zapravo za vašu odluku što ste odlučili, evo ovdje, od svih mjesta u gradu, odlučili ste ovdje predstaviti vašu likovnu radionicu. Pokazali ste zapravo način kako volontirati i kako i zapravo šta ta riječ znači u pravom smislu te riječi.